jedan obični mali novinski oglas preko noći promijenio njen život. Pročitala sam u novinama da se održava natjecanje za najbolji finski model, a ja sam to silno željela biti. Tad sam izgledala kao pravo dijete cvijeća, duga ravna kosa, teška šminka, baš sam bila hipi. Kad su me vidjeli na tom natjecanju, doslovno su se zgrozili. Ti želiš biti model? No dobro, možemo pokušati, rekli su. Ako budeš među prve tri djevojke, postaćeš model. I tako su me tamo sredili i dotjerali i ja sam pobjedila na tom natjecanju. Ta je pobjeda Angeliku odvela u Pariz, gdje se svojom profesionalnom ambicijom, upornim radom i senzualnom ljepotom probila u sam vrh. Uvijek moram izgledati savršeno sretna, jer to žele klijenti. Oni prave odjeću koju ja nosim i naravno žele da izgledam lijepo i zadovoljno u tome što nosim. Pa ako i nisam najbolje volje, ne smijem to pokazati jer posao je posao. Angelika dobro zna da ju na vrhu ne može održati samo lijepo lice i tijelo, već je itekako potrebno misliti svojom glavom. Ljudi često misle da su modeli priglupi, da se samo moraju smješkati i pokazivati svoje lijepo lice. Ali nije samo to u pitanju, nije to baš tako lagan posao. Izuzetno je važno da znaš razmišljati tom svojom lijepom glavom, da znaš kako ćeš komunicirati s ljudima, kakav ćeš dojam ostaviti, da znaš i razgovarati o nekim ozbiljnim temama, a ne samo se smješkati kako se to obično očekuje od modela. Kao dijete, Angelika je radila kao dostavljač novina i to i po najvećoj zimi, samo da bi spojila kraj s krajem. No, i danas ova ruska ljepotica itekako pazi na financije. Želim zaista nešto stvoriti, želim zaraditi puno novaca, a osjećam da je ovo period mog života u kojem to mogu ostvariti. Dio tog novca ću kasnije potrošiti na svoje školovanje. Za to uvijek ima vremena. A možda će ju njeno samopouzdanje pred kamerom odvesti i u novu karijeru. Željela bih biti glumica, još ne govorim tako dobro engleski, ali ima vremena, naučit ću. Angelika, the ravishing Russian who is pursuing the great American dream.